Evo, nevjerojatno smo još jednako ponosni i sretni. Ti nas je razveselio za kraj ove natjecateljske sezone, ove godine. I na početku nas je sezone razveselio osvajanjem europskog zlata, nakon toga ukupnom pobjedom u svjetskom kupu. I sada, evo, šeće na kraju još jedna svjetska medalja, peta svjetska medalja za Hrvatski junački savez, treća za Tina Srbića, druga srebrna. Što reći nego da smo presretni, prezadovoljni. Imamo i osiguranu jednu vizu, znači Tinovu, za olimpijske igre. Ono što je bitno da se može sada mirno pripremati, tempirati formu iduće godine, ne mora ići na sve svjetske kupove, skupljati bodove, tako da je to velika stvar i za njega. Moramo spomenuti i Lucijana Krce, njegovog trenera, na kojeg smo isto izuzetno ponosni, dugi niz godina uspješne suradnje sa Tinom, toliko medalja, znači zaista jedan od najboljih trenera, rekao bih, svih sportova, pogotovo u gimnastici, bazičnom sportu, borba sa ovakvim zemljama. Vidjeli ste, evo, prvo mjesto Japan, treće mjesto Kina, između njih Hrvatska. Ko bi rekao, olimpijski prvak, Daiki Hashimoto, zasluženo je osvojio još jedan put zlato. Tim Srbić, naravno, zasluženo srebro. I ove godine smo imali još, moramo spomenuti, uspješne žensku sportsku gimnastiku, Tijanu Korent, koja je bila druga na preskoku, poredku svjetskog kupa, Tinu Zeltić na gredi. Tako da, nažalost, evo, Aurel Benović, koji se plasirao na svjetsko prvenstvo, se ozlijedio, nije mogao i Kristina Cvikar nastupati. Ali imamo ono što je bitno, još prilika iduće godine da ostvarimo još koju normu za olimpijske igre. I evo, tu nam je Filip Ude, koji nažalost nije uspio ući u finale jer imao pad. Ali evo, vjerujemo da će iduća godina na krilima uspjeha ove godine biti isto tako uspješna, a ko zna, možda i uspješnije.